Hrvati i muslimani zajedno su se oduprli srpskoj agresiji. Najbolja suradnja ta dva naroda bila je u Bosanskoj Posavini, gdje su nakon odlučne vojne akcije oslobodili veliki prostor i gotovo potpuno presekli komunikaciju između Srbije i njenih satelita na okupiranim područjima Bosne i Hrvatske. Vojnici su tada slavili veliku pobjedu, misleći da će Posavinu uspjeti obraniti. Uskoro će se pokazati da su bili naivni i da je sudbina prostora za koji je dnevno ginulo na desetke vojnika davno određena. Naime, 6. svibnja te godine u Gracu je održan sastanak Mate Bobana i Radovana Karadžića. Potpisali su i sporazum. Karadžić je insistirao da se u njegovoj 3. točci jasno kaže da se treba poštivati cjelovitost teritorija koji su bili predmet dogovora. Treba voditi računa o cjelovitosti, o kompaktnosti teritorije i komunikacija. To prevedeno na jednostavni jezik znači vi držite područje Kupresa i tamo te teritorije kompaktno sa svim komunikacijama, a mi ćemo držati Bosansku Posavinu. Ova izjava Martina Špegelja snimljena je prilikom izrade dokumentarnog filma o padu Posavine, koji već 5 godina hrvatska televizija ne želi prikazati. Snimila ga je novinarka Perica Buljan-Prša, koja je rat provela u Posavini, gdje je i ranjena. 13. lipnja Mate Boban na jednom skupu pred 30 ljudi kaže: ako budem dalje imao nesporazume sa Bošnjacima, ja ću Bosansku Posavinu, odnosno koridor Bosanske Posavine, prepustiti Srbima. To je strašna stvar i polovina tih ljudi koji su to slušali nisu razumjeli o čem se radi. Praktički on je tada nagovijestio da će Bosansku Posavinu predati Srbima. U vrijeme